Lijepi pozdrav svima, a najviše dragim gostima i mojim prijateljima i mome mentoru na Hrvatskom vojnom učilištu i po još jednom napominjem prijateljima, ali pogotovo i vama prijateljima koji ste danas ovdje. Imam ovdje govor, dugo sam se mučio, 4 dana, 4 noći, neću čitat, jer su mi rekli moji učenici koji su mi pomogli, jer ovo smo ipak dosta marljivo pripremali, pa sam se morao osloniti na ljude, a prije svega i na zavjetovce, da je bolje da ne čitam nego da govorim. Pa onda još kad čujem Cezara, zaključujem da jest tako. I ja ću kratko, ali iskoristit ću veliku čast i priliku i obratiti vam se sa nekoliko riječi, a sa konačnim ciljem i namjerom da zaista učinimo naše živote boljima, a Hrvatsku ljepšu i sigurniju za one koji će doći poslije nas. Prvo bih htio napomenuti da su nam se u pripremama ovoga skupa odazvali i pozdravili biskup sisački Vlado Košić, koji se ispričao svojim obavezama jer ima danas blagdan Svetog križa i podržava i u drugim prilikama će doći. Zatim gradonačelnik Kutine koji je trebao doći do jučer, je li tako, isto tako opravdano, no međutim tu je valjena zamjena gospodin Miljenko. Ako je neko slučajno preskočen, ja ću još pokušati popraviti to, pa se zahvaliti gospodinu Zoranu Liscu, isto tako pročelniku važne službe mirovinskoga, kao što je i moja prijateljica Marica u zapošljavanju, isto tako i Žiko, moj prijatelj iz djetinjstva, predsjednik stranke SDSS u Sisku i mnogi drugi. Što bi u tom kratkom obraćanju i kao domaćin vama trebao reći, a da ponesemo svi zajedno odavdje? Imali smo sastanak svaki dan, satima i satima. I moj susjed, sada već i suradnik i budući suradnik, kaže idemo se okrenuti prema naprijed, jednom podvući crtu. Da, slažem se. Idemo se okrenuti prema naprijed i podvući crtu. Možda zadnji puta ću sada samo spomenuti, jer ne mogu, jer sam i osobno potresen. 16. evo, sada je godišnjica 21. kako mi je, znate svi što se dogodilo. U tom pogledu prema naprijed treba uvijek spomenuti da je neprijatelj već 88. ubijao i sijao mržnju na Kosovu. Da je 89. imao milijunske naoružane mitinge po Hrvatskoj, sjećate se, i Petrove gore i tako dalje i tako dalje. Da je sa 5 korpusa i sa još mnogim pridodatnim snagama, to admiral zna daleko, naravno bolje od mene, ja sam gotovo tu pa laik, nisam, ali eto. Pa zamislite koja je to sila vojske. Znate što nam je napravio? Isto to ću samo još sada podsjetiti, nikad više. 1600 poginulih u našoj županiji. 19 djece, ako računamo, i 19-godišnju Zrinku Gmaz. 570 branitelja, od toga broja je pola u Sisku. To su velike brojke, velike žrtve, kako zna reći Marko Lukić, moj prijatelj, general. Hektolitre krvi smo prolili za ovu zemlju. I sada dolazi ona vizija prema naprijed. Griješili smo mi, imali smo uvijek neprijatelja, ne možda na strateškoj, taktičkoj razini, toliko koliko na gramzivoj razini. Radi se zaista o prelijepoj zemlji, o prelijepom gradu. Kada pogledate malo dublje u prošlost, imamo se čime ponositi, imamo se čime dičiti. Svaki pogled prema budućnosti, ako ne budemo mi optimisti, doći će poslije nas neko drugi ko će biti, jer život i u svemiru nezaustavljivo ide dalje. Sve vas skupa molim, u ime svih tih vrijednih ljudi iz Zavjeta, da kada izađete odavdje, da krenete van ponosni, puna srca, kako kaže moj prijatelj Jasmin, idemo pobijediti, ne moraju to biti izbori, idemo pobijediti u životu, idemo pobijediti u Sisku, idemo trenutno odmah, sada kada iziđemo van, razmisliti, to su rekli mnogi državnici, što možemo učiniti za svoj grad, za svoju županiju i za svoju zemlju. A drugi nas nisu briga. Mladi će se priključiti, malo nas je, žrtve su velike i napravit ćemo veliki iskorak. Mi iz stranke Zavjet za Hrvatsku ćemo vam uvijek pružiti ruku, nesebično, koliko god treba, kao i do sada u ovom vrlo kratkom vremenu. Sve vas koji ste došli ovdje, zaista od srca još jednom pozdravljam, zahvaljujem, smatram to gestom dobre volje u svemu onome što je u budućnosti pred nama. I završio bi, isto me nemojte krivo shvatiti, sa jednom eto poslovicom. Neka budemo svi skupa u ovoj prostori kad iziđemo van prijateljima na ponos, a neprijateljima neka se ledi krv u žilama.
Dragi moji zavjetovci, dragi moji sišćani, dragi moji gosti, hvala vam od srca što ste večeras s nama.